E, a ovo to, javit će mi tijek, znači, da ti nariš. Jer ti došao mi se. Dobro. Dobro, skupi je. Možeš ti sa strane tu, sad tako će vam. Da, evo, cijelu noć Hrvatska vojska, pripadnici Hrvatske vojske pune vreće s pjesmom kako bi se dodatno učvrstili i sami nasipi i privremeni nasipi sačinjeni od box barijera i vreća s pjeskom. Ovdje je došlo do izlijevanja kanalizacije i tome se odmah priskočilo u ograđivanje kako bi se stvorio jednak tlak i vjerujemo da ćemo ovo sanirati vrlo brzo. I dalje pratimo vodni val koji dolazi iz Karlovca. Nadograđuju se i čvršću dodatno nasipi i vjerujemo da će sve proći bez većih poteškoća. Na mjesto, na mjesto.